Recesija ili depresija, riječi, samo riječi, a vi ste baš od onih koji traže nove izazove i odlučni da se prilagodite i na taj način ostvarite svoj cilj. Eureka! Ideje i rješenje za sve vaše planove i ove sezone nudi vam Pučko otvoreno učilište Zaprešić, koje vas poziva da iskoristite priliku i upišete neke od prekvalifikacijskih zanimanja kojima ćete proširiti svoju stručnost i na taj način postati dio globalne poslovne zajednice i građani svijeta. Zanimanja njegovatelj starih i nemoćnih, profesionalni vozač, poznavanje stranih jezika samo je dio programa upisa po promotivnim cijenama Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić, a već u startu daje vam odličnu poziciju na tržištu rada. Obogatite svoj životni stil, otvorite duhovne vidike i odaberite iz programa Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić širok izbor radionica i tečajeva, joge, sviranje gitare, likovne radionice za djecu i odrasle, ritmika i razni plesovi, ili se pak upišite u Zaprešićko kazalište za djecu i mlade i upoznajte čaroviju glume. Uložite u svoj razvoj. Upišite se u Pučko otvoreno učilište Zaprešić, gdje su kultura i obrazovanje uvijek in. Upisi traju od 11. do 15. veljače. Garanciju kvalitete daje vam Pučko otvoreno učilište Zaprešić sa 60 godina iskustva i tradicije, gdje vas vodi stručno i profesionalno osoblje u nova zanimanja i hobije. Dobrodošli!